Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Nogometni stadion. Srbija ubrzano gradi novi nacionalni stadion u Surčinu, a sada je stigla i zanimljiva ideja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Prije nego krenemo, besplatnom pretplatom podržite rad našeg kanala. Vučić smatra da bi najveći srpski rivali, Crvena zvezda i Partizan, u budućnosti mogli dijeliti isti stadion, baš poput Milana i Intera na legendarnom San Siru. Vučić je izjavio kako bi država mogla ponuditi nacionalni stadion na korištenje i Zvezdi i Partizanu, naglašavajući da su italijanski velikani desetljećima igrali na istom stadionu unatoč ogromnom rivalstvu. Prema njegovim riječima, moderni nogomet danas zahtijeva potpuno novu razinu komfora za navijače. Više nije dovoljno imati samo veliku povijest i atmosferu. Ljudi žele udobna sjedala, bolji pristup stadionu, kvalitetnu ponudu hrane i pića, moderan izgled te osjećaj sigurnosti za cijelu obitelj. Vučić tvrdi da će nacionalni stadion ponuditi upravo to. Dodao je kako će stadion imati mogućnost pretvaranja u koncertnu dvoranu, zahvaljujući posebnoj konstrukciji terena koja će štititi travnjak tijekom velikih događaja. Istovremeno je najavljeno i dodatno ulaganje u stadion Crvene zvezde i Partizana. Stadion Rajko Mitić već je djelomično renoviran, dok bi država trebala ulagati i u stadion Partizana zbog organizacije Europskog prvenstva za mlade koje Srbija organizira zajedno s Albanijom. Ipak, prema Vučićevim riječima, razlika između postojećih stadiona i ovog novog nacionalnog bit će ogromna, posebno kada je riječ o modernim standardima i komforu gledatelja. Pitanje koje se sada postavlja jest mogu li Crvena zvezda i Partizan zaista dijeliti isti stadion. Za mnoge navijače to zvuči gotovo nestvarno. Rivalstvo između ova dva kluba jedno je od najvećih u Europi, a njihovi stadioni predstavljaju važan dio identiteta klubova i navijača. Ipak, s druge strane, u europskom nogometu već postoje primjeri velikih rivala koji dijele stadion. Milan i Inter desetljećima su igrali na San Siru, a upravo se sada priprema gradnja potpuno novog zajedničkog stadiona. Hoće li Srbija krenuti istim putem, ostaje za vidjeti. Pišite nam u komentarima što vi mislite. Bi li Zvezda i Partizan trebali igrati na zajedničkom nacionalnom stadionu?